Upravo zbog svega toga iznimno sam ponosan što je nakon punih 36 godina od puštanja u rad skladišta u Okolima naše energetsko postrojenje, plinska stanica Grubišno polje, izgrađena u planiranim rokovima. Naime, radovi na izgradnji ovog 33 milijuna eura vrijednog objekta počeli su prije nepune dvije godine, točnije 21. veljače 2022. godine, a formalno završili potpuno u skladu s terminskim planovima u samo 15 mjeseci. Preuzimanje postrojenja uslijedilo je 31. srpnja 2023. godine. Uz plinsku stanicu za pripremu pridobivenog plina za transport izgradili smo i priključne plinovode do svake bušotine, te spojne plinovode od plinske stanice do plinskog transportnog sustava Republike Hrvatske. Pridobivanja plina iz ležišta tijekom kojih ćemo proizvesti oko 150 milijuna prostornih metara plina. Što ćemo dobiti realizacijom ove prve faze projekta? Sada, za vrijeme probne eksploatacije, postignuta je proizvodnja plina od 275.000 kubičnih metara na dan, što na godišnjoj razini iznosi više od očekivanih 40 milijuna prostornih metara plina. Time će društvo podzemno skladište plina ostvariti udio veći od 10% u ukupnoj domaćoj proizvodnji plina i tako pridonijeti sigurnosti opskrbe plinom Republike Hrvatske. Europska unija već odavno je prepoznala i svjesna kako je energetika važno geopolitičko pitanje i kako se jedino stabilnom energetskom politikom koju odlikuje sigurna opskrba energentima i priuštive cijene energenata može osigurati gospodarski rast i stabilnost. Sve do 2021. godine, kada je Republika Hrvatska izgradila LNG terminal na otoku Krku, čime je osiguran novi izvor prirodnog plina za vlastite potrebe, ali i za potrebe susjednih zemalja, sigurnost opskrbe plinom je u zimskom periodu visila samo o podzemnom spremištu plina Okoli. No ne samo da je time otvoren novi izvor plina, već je otvaranjem LNG terminala osigurana i dodatna konkurentnost te diversifikacija izvora i razvoj tržišta plina u ovom dijelu EU. U kombinaciji sa mjerama vlade koje su donijete kako bi na neki način smanjila onaj inflatorni pritisak na građane i kako bi se ograničila cijena energenata koje je spomenuo i župan Marušić, osigurani su i svi postulati energetske unije te su energenti građanima i gospodarstvu Republike Hrvatske isporučivani u dovoljnim količinama i po priuštivim cijenama. Svega čestitke na realizaciji prve faze ovog važnog infrastrukturnog energetskog projekta, njegove prve faze ovdje u Grubišnom polju, uspostava podzemnog skladišta plina, dio je hrvatskog usmjerenja da nam energetika bude prioritet, da osiguramo sigurnost opskrbe, da imamo dovoljne kapacitete skladišta plina. Ovaj projekt posebno važan u kontekstu energetske krize koju je za svijet, za Europu i za Hrvatsku prije svega prouzročena ruskom agresijom na Ukrajinu. Energetska kriza je za sobom donijela i brojne izazove u pogledu ekonomske situacije, financijske situacije, socijalne situacije, inflatornih pritisaka, poremećenih lanaca opskrbe u proteklih nekoliko godina i de facto je bila uzrok svega onoga što smo morali raditi kako bismo pomogli hrvatskim građanima i hrvatskom gospodarstvu u protekle dvije godine. Spomenuo LNG terminal kojeg smo realizirali kao jedan od glavnih, ja bih rekao možda najdalekovidnijih projekata u našem prvom mandatu kad je riječ o energetici, zaključili 40-godišnju raspravu u hrvatskim energetskim krugovima, treba li nam ili nam ne treba LNG terminal. Danas vidimo koliko je to važno za sigurnost opskrbe, činjenica da smo ga sufinancirali sa 100
jednim milijunom eura iz europskih sredstava, država je dala ostalih 100, onih 34, čini mi se, su podijelili Hrvatska elektroprivreda i Plinac. Ovdje u Grubišnom polju je sjajan, prije svega zato što ćemo iskoristiti plin koji se nalazi ovdje pod zemljom, preraditi ga, prilagoditi ga u ovoj stanici, pomiješati sa plinom iz transportnog sustava i iskoristiti u Hrvatskoj, a nakon toga u drugoj fazi ovo će služiti kao podzemno skladište plina. Razi oko 34,5 milijuna eura financiranim sredstvima PSP-a i Plinacra, a ukupno vrijedan oko 65 milijuna eura, predstavlja još jednu veliku investiciju u hrvatsku energetsku infrastrukturu. Podsjećam da smo kroz program Repower osigurali 559 milijuna eura za različite infrastrukturne projekte, osobito za izgradnju plinovoda koji će se u budućnosti koristiti i za transport vodika, dakle imamo jednu veliku modernizaciju energetske infrastrukture. I ova su ulaganja itekako važna da bi se Hrvatska i prilagodila budućim obnovljivim izvorima energije, jer će se posebno i svijet, i Europa, i Hrvatska naći u fazi napuštanja korištenja fosilnih goriva, a s druge strane da našu stratešku poziciju svojevrsnog energetskog čvorišta sa kvalitetnom infrastrukturom iskoristimo na najbolji način i za sebe, i za cijelu srednju Europu, bez obzira da li to bilo prema članicama Europske unije, prema primjerice Mađarskoj ili Sloveniji, ili prema zemljama regije, kao što je pitanje povezivanja Bosne i Hercegovine i Hrvatske sa takozvanom južnom plinskom interkonekcijom. Vjerujem da je cijeli ovaj projekt i veselim se razgledati ovo postrojenje, ja bih rekao odraz vrlo učinkovitog djelovanja Hrvatske u pogledu jačanja energetske infrastrukture, korištenja naših domaćih zaliha plina, a isto tako jačanja naše otpornosti zbog novog skladišta i njegovih kapaciteta u slučaju nekih eventualnih budućih kriza. Čestitke svim djelatnicima, svima koji su sudjelovali, izvođačima radova, onima koji su projektirali ovaj projekt, i mislim da radimo dobar posao dugoročno za našu energetsku sigurnost i našu energetsku neovisnost. Hvala vam lijepo. Ja, to je prije. 35 minuta. Vidimo.